Riznica Zagrebačke katedrale gotovo je jednako stara koliko i sama Zagrebačka biskupija, utemeljena 1094. godine. Sadrži neprocjenjivo crkveno i kulturno blago koje se skupljalo i čuvalo tijekom 9 stoljeća. Sačuvano blago može se svrstati među vrijedne i značajne zbirke srednjeeuropske kulturne i sakralne baštine od 12. stoljeća do danas. Riznica je vrlo dobro čuvana i osigurana. Ipak jedna i jedina spektakularna krađa 1927. kad je ukraden najvrijedniji izložak bjelokosni plenarij prvog zagrebačkog biskupa Duha ostala je zabilježena u povijesti. Ukrao ga je lažni grof Mirko Pjelikina koji je stanovao kod zvonara. Stekavši povjerenje domaćina, imao je neograničen pristup umjetninama te izradio vjernu kopiju plenarija. Krađa je otkrivena slučajno kad je bečki trgovac umjetninama Max Glückselig uzaludno pokušavao od Kaptola otkupiti plenarij, koji je kasnije otkupljen za puno manje novaca, te je došavši s fotografijom originala otkrio čak 56 razlika. Danas se i original i grofova kopija čuvaju u riznici Zagrebačke katedrale. Iz bogate riznice sačuvanog blaga teško je nabrojati čitav niz dragocjenosti. Svakako treba izdvojiti zvonoliku misnicu skrojenu iz plašta kralja Ladislava iz 11. stoljeća. Tu je i plašt, dio ornata kojeg je darovala Marija Terezija 1775. godine. Na dnu plašta izvezeni su njezini inicijali i godina. Najstarija sačuvana banska zastava pripadala je hrvatskom banu Nikoli Bakaču Erdediju, koji je bio hrvatski ban od 1680. do 1693. i pokopan je u Zagrebačkoj katedrali. Tu je također i njegova ratna oprema, kaciga s vizirom, prsni oklop, mač i bansko žezlo. Alba s lepoglavskom čipkom i vezenim grbom zagrebačkog biskupa Aleksandra Ignacija Mikulića te godinom 1682. također se čuva u riznici. Misal Jurija Topuskog iz 1495. godine. Iluminirani rukopis pisan u Zagrebu za Topuskog opata Jurija, oslikan iluminacijom u duhu njemačke gotike s potpisom slikara Almanusa i renesansnim minijaturama koje se pripisuju ranom ostvarenju Julija Klovića. U riznici se nalazi i službena katedralna pjesmarica na latinskom i hrvatskom jeziku, Citara Octocorda, koje je prvo izdanje tiskano u Beču 1701. godine. Tu je i originalni rukopis Mise Solemnis Ivana Plemenitog Zajca, skladane prigodom obnove Zagrebačke katedrale 1885. Već spomenuti jedan od najvrijednijih izložaka, bjelokosni plenarij iz 11. stoljeća. I njegova vjerna kopija koja je slučajno otkrivena, bjelokosni plenarij replika s početka 20. stoljeća. Gradački zlatar Leopold Wagner 1752. godine izradio je kalež ukrašen draguljima i emailnim prizorima. Monstranca, pokaznica s draguljima bečkog zlatara iz 18. stoljeća. Timotejeva mitra s kraja 13. stoljeća izvezena je biserima i optočena draguljima, te reljefnim likovima svetaca koji se prepoznaju na fresko slikama u katedralnoj sakristiji. Božji grob izvezen u Zagrebačkoj vezilačkoj radionici biskupa Petra Petretića iz 17. stoljeća. Relikvijar poprsje svetog Stjepana Kralja. Umerale na ramenik blaženog Augusta Kažutića. Biskupski štab pastorale. Relikvija betlehemskog nevinog djeteta iz vremena Isusova rođenja, te mnoge druge dragocjenosti koje predstavljaju neprocjenjivo sakralno i kulturno blago.
2014. na 102. metru južnog zvonika Zagrebačke katedrale iza natpisa pronađena je pisana poruka graditelja i arhitekta Hermana Bollea, a dao dobri Bog kada iza vjekova opet na javu dođe sadanja spomenica, da se tada nađu svi Hrvati kao dobri katolici te slavan, složen i slobodan narod.